Malo stati, dečki!
E allora poi finale risultati sui dali Nua Nua. Evo na terenu 11 sloga iz Nove Gradiške povela je protiv budućnosti 1-0. Na terenu 1 izjednačenje, sloga budućnost 1-1. Završena utakmica Sloga 1 budućnost 1-1. Finalistu ćemo dobiti nakon izvođenja udaraca sa bijele točke. Sa bijele točke odlučuje tko će u finale. Prvi udarac izvede igrač iz Marsonije. Vodstvo Marsonije 1-0.
Vostro Marsini 2-1. Gotovo, gotovo je. Dinamo Vinica Marsenija 1-3 u finalu. Momčad Marsenija za treće mjesto igra Momčad Dinamo Vinici.